Mislim da Ivan Penava ima niz takvih izjava nekakvih i mislim da ga potpuno treba ignorirati oko toga. Dakle, nije mu prvi puta da ovakve stvari izjavljaju i sad ko je on u ostalom da određuje tko će i na kakav način poštivati žrtvu koju su Vukovarci podnijeli u Domovinskom ratu i to što se dogodilo u Vukovaru. Možemo biti gradonačelnik, mislim, ali to mu ne daje pravo da ikome govori kako bi tko trebao osjećati, misliti, poštivati. Ovo je demokratsko društvo. Mislim, na kraju krajeva, oni njegovi frendići sadašnji iz gradske uprave su dijelili kolonu kada im je to politički odgovaralo. I to apsolutno sve govori o njima. Ali samo me zanima, kontekst baš sad ovoga, kako vidite to? Kakav kontekst? Pa kad baš naglašava te osobce, dakle, očito je jasna namjera, dakle, kud smjera, kako vidite. Ne. Gledajte, uopće se ne želim miješati u to. Dakle, uopće ne želim ulaziti u kontekst jer nije poanta konteksta. Poanta je da je uzeo čovjek sebi za pravo da određuje građanima ove zemlje što bi i kako bi trebali, na koji način osjećati, misliti i poštivati žrtvu Vukovara. Samo se o tome radi, to je jedini kontekst koji je bitan. Ali